Gradonačelnik Trogira dočekao 12 vatrogasnih zapovjednika. Održan skup na temu zaštita djece u digitalnom dobu. Otvara se novi objekt Crvenog križa Solin, više otkriva župan Blaženko Boban. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate vijesti televizije Jadran. Gradonačelnik Trogira Ante Bilić u svom je uredu primio 12 vatrogasnih zapovjednika iz Istre. Riječ je o uzvratnoj posjeti, odnosno stručnom skupu zapovjednika vatrogasne zajednice Istarske i Splitsko-dalmatinske županije. Stručni skup zapovjednika vatrogasne zajednice Istarske i Splitsko-dalmatinske županije održan je u gradskoj upravi grada Trogira. Riječ je o uzvratnom posjetu Istarske županije, a među gostima bio je županijski zapovjednik Istarske županije gospodin Dino Kozlevac i njegova dva pomoćnika. Ostali prisutni su zapovjednici javnih vatrogasnih postrojbi, ujedno i zapovjednici operativnih područja Istarske županije. Razmjere iskustava između Istarske i Splitske županije, evo danas smo mi jedan od gradova koji su organizirali prijem, čemu njihova iskustva, sigurno da evo, od nedavno imamo javnu vatrogasnu postrojbu, dižemo na višu razinu zaštitu od požara. Naravno, što nas svih muči je financiranje vatrogastva. Znamo da je Hrvatska vatrogasna zajednica donijela pravilnik koji je značajno podigla materijalna prava vatrogasaca. S druge strane, nije riješeno financiranje. Danas ću to malo raspraviti sa kolegama vatrogascima. Zadovoljni smo sigurno kako rade posao, profesionalno od svih ovih intervencija u nekim iznenadnim situacijama do naravno požara i možemo samo svi biti zadovoljni i pohvaliti. Dakle, vatrogasna zajednica Istarske županije i vatrogasna zajednica Splitsko-dalmatinske županije dugi niz godina njeguju, ja bih rekao, dobre odnose, prijateljske odnose, ali ne samo na toj razini, nego razmjenjujemo iskustva i svako iskustvo dobro dođe. Prema tome mi smo organiziramo jedanput godišnje seminar gdje se upoznamo sa pojedinom aktualnom temom, gdje dođu svi zapovjednici vatrogasnih područja Istarske županije i vatrogasnih područja Splitsko-dalmatinske županije. U okviru toga, s obzirom na gradovi i općine, su i županija glavni, ja rekao, suport, financijeri i tako dalje, direktno je u interesu da vatrogasna organizacija funkcionira i djeluje što kvalitetnije. Gradonačelnik Ante Bilić u uredu je primio 12 zapovjednika iz Istre. Među nazočnjima bio je vatrogasni zapovjednik Splitsko-dalmatinske županije. Mi smo bili tamo na proljeće u Istri, oni su sad došli ovdje. To su u biti stručni sastanci i mi evo, ovdje ćemo konkretno, kolege su došle da bi vidjeli sustav vatrogastva, kako smo mi to organizirali u našoj županiji, jer istine za volju požarno smo malo opterećeniji od njih. Ove godine smo imali ovdje jedan veći požar na području Čiova, tako da ćemo njega analizirati i pogledat će malo sustav. Isto tako na proljeće kad smo mi bili tamo, onda smo vidjeli njihov sustav vatrogastva, nadopunjujemo se i tako idemo naprijed. A slušajte, uvijek može bolje. Međutim, ja mogu govoriti za Splitsko-dalmatinsku županiju koja, kad gledamo u cjelini hrvatsko vatrogastvo, tu je, možda smo malo korak ispred drugih. I po ljudstvu i po opreme, a tako i treba biti jer smo požarno najopterećeniji naše ovdje tri priobalne županije. Vatrogasni zapovjednik Splitsko-dalmatinske županije ističe kako će se i dalje ulagati u opremu, ljude, školovanje i općenito napredovanje. Ured pravobraniteljice za djecu u suradnji sa Splitsko-dalmatinskom županijom organizirao je stručni skup na temu zaštite djece u digitalnom dobu u gradskoj knjižnici Marka Marulića u Splitu. Skup je namijenjen stručnjacima čije djelovanje usmjereno na zaštitu djece u digitalnom okruženju. Panelisti za svako područje bili su predstavnici državnih i javnih službi te nevladinog sektora koji se bave različitim segmentima zaštite djece u digitalnom okruženju. Začetnica skupa predstavila je tematiku i približila izazove digitalnog doba. Pa evo, odlučili smo se zajedno sa Splitsko-dalmatinskom županijom kao Ured pravobranitelja za djecu organizirati ovaj stručni skup.
povodom obilježavanja Međunarodnog tjedna djeteta koji je evo upravo započeo i kojeg ujedno i želim čestitati. Digitalno okruženje, odnosno digitalna doba nosi nove izazove, odnosno nosi i novine u odrastanju djece. Djeca svoja prava ostvaruju kroz digitalno okruženje, ali naravno pri tome se susreću i sa brojnim izazovima, odnosno sa brojnim možda i nekim negativnim trendovima koji se pojavljaju u digitalnom svijetu. Tehnologija pobjeći ne možemo. Sva recentna istraživanja nam pokazuju da djeca sve više vremena provode uz ekrane, odnosno uz digitalne tehnologije. Koja to prava djeca ostvaruju putem digitalnih okruženja, odnosno koja se prava krše, koji su najveći trendovi ili izazovi sada u digitalnom okruženju, na koji način influenceri imaju utjecaj na djecu, koji su to pravni temelji, odnosno koje su to pravna osnove koje govore o zaštiti djece u digitalnom okruženju. O svim ovim temama željeli smo danas progovoriti na ovom stručnom skupu. Ravnatelj Centra za nestalu djecu i zlostavljanu djecu iznio je detalje iz drugog stručnog ugla. Pa mislim da je neophodno u stvari danas više nego ikad razgovara za zaštitu djece u nekom digitalnom dobu. Ipak se danas djeca više igraju na nekim digitalnim igralištama nego u stvarnom svijetu. Nažalost, statistike su poražavajuće. Godine smo imali oko 420 kaznenih djela iskorištavanja djece za pornografiju, koje je nekako najteži oblik zlostavljanja djece. U 10 godina taj broj je narastao za preko 300%, kada smo imali nekoliko desetaka slučajeva, sada 420. Prema tome, trebamo mi isto toliko puta uložiti snage, napore u prevenciju, edukaciju, zaštitu djece, ja bih rekao kvalifikaciju stručnjaka koji se bavi tim pitanjem, od policije, od tužitelja, od suca, od posebna podrška stručnjacima u školama, u zavodima za socijalni rad. Prema tome, jako je puno potencijala, jako puno stvari trebamo raditi. Postoji li edukacija kadrova kako bi oni mogli to svoje znanje prenositi dalje na djecu? Pa evo, mi smo baš imali jučer sastanak u županiji i ponudili smo svoju ekspertizu, Centar za sigurni internet koji već 15 godina radi na tom području, educira veliki broj stručnjaka, ali ono što mislim da osim te edukacije koje naravno možemo napraviti, treba biti podrška. Hoće li se uvoditi neki predmeti kao obavezni predmeti u škole ili će to ostati opcionalno ovako da se i dalje priča kroz panele? Pa ja bih rekao da ako se maltene od predškolskog doba i od vrtića uči djecu u prometu, da uče prometne znakove, mislim da bi isto također trebali i od te dobi učiti djecu, jer kažem, danas djeca više provedu vremenu u virtualnom svijetu nego u stvarnom svijetu, na koji način da oni sigurnije i kvalitetnije, ja bih rekao, koriste tu tehnologiju. Mislim da je to neophodno. Skup je organiziran u suradnji sa Splitsko-dalmatinskom županijom. Jako je bitno o ovoj temi progovoriti, ali ne samo progovoriti, nego i primjerom pokazivati. Koliko često ja sudjelujem na sastancima dok govornik govori, a slušatelja 50% tipka i radi na mobitelu. Koliko često u obitelji samoj kažeš svome djetetu, čeka neka odgovori na poruku da je to koristan uređaj, da su suvremene tehnologije bitne i važne, ali kao i sve na svijetu, ima svojih granica, kao i sve na svijetu, treba biti umjeren u svemu tome i treba i znati izvlačiti ono što je korisno. Već smo pokrenuli određene aktivnosti, samim početkom školske godine smo pokrenuli određene aktivnosti. Naš pročelnik Đonlić će na tome intenzivno raditi i vrlo brzo će to ugledati svjetlo dana. Dobre vijesti stižu iz Splitsko-dalmatinske županije. Danas se svečano otvara objekt Gradskog društva Crvenog križa Solin za pružanje izvan institucijskih usluga u zajednici. Također, dodijeljena su sredstva za umirovljenički dom u Dragljanima na području grada Vrgorca. Osigurat će se tako smještaj za više od 100 korisnika. Više nam otkriva župan Blaženko Boban. Gospodine župane, danas popodne u 6 sati vrlo je važan događaj u gradu Solinu. Bit ćete nazočni vi, naravno uz solinsko čelništvo. Nazočan će biti i ministar Erlić. O čemu se konkretno radi i koliko je zapravo vrijedan taj projekt na kojeg idete danas popodne? Danas popodne ćemo imati otvaranje i davanje na upotrebu građanima i Solina, ali i šire, projektu Crvenog križa grada Solina
iz Fonda solidarnosti vrijednosti 2,1 milijun eura koji je financiran iz Fonda solidarnosti. Nešto financijskih sredstava smo dali mi, Splitsko-dalmatinska županija, negdje blizu 40.000 eura, ali grad Solin negdje nešto manje od 30.000 eura, ali je iznad svega značaj projekta i mislim da je prvi na ovim prostorima, a to je poludnevni boravak umirovljenika u određenim prostorima. Dakle, u tom objektu kojeg ćemo danas popodne otvoriti, umirovljenici s područja Solina, a i šire, moći će boraviti poludnevno uz određene aktivnosti, druženje, čitanje, tiska, medija, gledanje televizije, zabavnih igara nekih ili ono što osmisli aktiv Crvenog križa, ali isto tako u tom istom objektu, u drugom dijelu tog objekta imamo i dva prostora gdje će se moći privremeno skrbiti mladi ljudi koji nemaju negdje svog smještaja. A treća dimenzija je toga da je unutar tog objekta i kuhinja koja će služiti za potrebe Crvenog križa na području ne samo grada Solina nego i šire. I zato me posebno raduje da iz Fonda solidarnosti kroz projekt humanosti, kako se inače zove, se taj projekt daje danas na upotrebu građanima Solina, ali i šire novim dijelovima. I to je iz projekta Europske unije. Drago mi je da je projekt došao do kraja isto tako u rekordnom vremenu, mislim da je niti manje od 2 godine, i da je danas došao kraj realizacije tog projekta. Upravo ste se vratili iz Zagreba. Dom Dragljane kod Vrgorca mislim da je pred nama. Da. Mi smo strateški planirali 3 takve aktivnosti. Jedan je bio Dragljane, drugi je Aržanov u Cistoprvoj i treća je bila u Vrlici. Nekadašnjim potpisom ugovora između grada Vrgorca kao nositelja sve aktivnosti odradila RERA i Splitsko-dalmatinska županija i projektno, a i prostor je Splitsko-dalmatinske županije, nažalost napuštena škola u Dragljanima, će u buduće biti umirovljenički dom, odnosno dom za starije i nemoćne na području Vrgoračkog kraja, koji će imati gotovo 120 kreveta, gdje će se zaposliti od nešto ljudi iz područja Vrgorca. Vrijednost toga projekta smo rekli da je 5.350.000 eura u cijelosti financirano iz matičnih sredstava i europskih sredstava. A moram reći da mi intenzivno pripremamo još takva 2 projekta. Veseli me da smo mi u sklopu vladinih programa i projekata, jer je neki dan potpisano 18 takvih ugovora, svaka je županija dobila po jedan. Jedni od među prvima koji smo pripremali takav projekt, ali nadamo se da će u narednom periodu i ova druga 2 proći i time proširiti te kapacitete, jer sami znamo koliko se dugo čeka na smještaj u umirovljeničkim domovima, odnosno domovima za starije i nemoćne osobe. Lijepo je zapravo što će kapaciteti biti upravo u tim rubnim područjima županije. Tako je. Ja vam se zahvaljujem. Hvala i vama. Tužnu priču donosimo iz općine Šestanovac. 6 žena bore se za svoje radno mjesto i strahuju za svoju budućnost. Priču donosi kolegica Sara Jurica. Svjedoci smo tužnih priča koje nas svakodnevno okružuju. Ovoga puta žene različite životne dobi u općini Šestanovac bore se za svoja radna mjesta. Prema nalogu općine pokrenut je postupak deložacije tvrtke Spličanka obuća, jedne od najstarijih proizvodnja. Nakon više od 20 godina svog rada i uspomena, 6 žena bi trebalo napustiti svoj radni prostor u kojeg je, kako kažu, uloženo truda i rada. Kontradiktorno odluci o deložaciji, u posjedu smo dokumenta, a koji vidite na ekranu, kojim se navodi kako tvrtka Spličanka obuća ima pravo na korištenje spornog prostora, dokle god isti služi redovnoj upotrebi, odnosno sve dok ta ista proizvodnja traje. Radnice proizvodnje Spličanke obuće šokirane nalogom deložacije, a u strahu za budućnost i opstanak svojih radnih mjesta, apeliraju na zadržavanje svog radnog prostora, te prolongiranje deložacije do pronalaženja obostranog rješenja. Bilo bi mi žao da mi moramo prisilno iseliti iz ovoga prostora, zato što smo mi ovaj prostor i uređivali, i sređivali, i kredite vraćali. Same od 60 godina, ja mislim da nema posla.
ovdje. Mi smo baš kao jedna obitelj. Baš smo kao obitelj. Mi smo ovdje, evo, cijeli život, mi smo ovdje ostarili, možete reći, skupa. Evo, ja bih željela i poručila načelniku općine da, ako ikako moguće, a moguće je, da ovaj prostor ostave radnicima dok ima posla i dok se može raditi ovdje. Pa evo, kad sam došla s bolovanja, znate da mi puno znači. Inače sam na ovom poslu preko 20 godina. Prvi put sam u ovaj prostor, u ovaj pogon došla 1999. S tim da sam sve godine imala urednu plaću, redovitu, i u tom vremenu se udala i rodila 4 dice koje bez problema podižem zahvaljujući ovom poslu i ovoj plaći. Pa prilično, s obzirom da smo većina žena osuđena na sezonski posao, a da bi ja radila sezonski i uzdržavala obitelj, to je nemoguće. Mi bi svi rado tu ostali, tu živili i radili, jer ne znam koliko dugo možemo ostati uopće u općini, u mistu, sa obitelji, bez posla. Ovako, ja sam, znači, tu ima godinu dana. Posao je meni paše, znači imam dvoje male djece. Oboje su tu u školi, Šestanovac. Znači, blizu sam, plaća mi je ok, kolegice su isto ok, tako da sam sretna što sam došla tu. Ali evo, sada, ko što ste rekli, hoće nas istrati iz toga prostora, tako da ne bi volila da odemo, volila bi da ostanemo tu i da opstanemo tu u našoj općini. Vječno aktualna tema koja brojne građane, naročito mlade, zanima i brine, je upravo ona o nekretninama. Igra živaca, kako doći do vlastite nekretnine i mogućnosti iznajmljivanja. Je li se situacija počela mijenjati? Što možemo očekivati? Promjene u naznaci. Čitavu tematiku stambenog prostora pogledajmo u prilogu. Hrvati su ljubitelji nekretnina. U privatnom vlasništvu imamo oko 80% vlasništva svih stambenih jedinica u Hrvatskoj. Što to zapravo znači za priuštivo stanovanje? Popričali smo danas s vlasnicom Agencije za nekretnine, gospođom Anitom Lozo. Dobar dan, gospođa Anita. Dobar dan. Možete li nam reći o priuštivosti stanovanja? Kupuju li mladi nekretnine te kako se odražavaju cijene kvadrata koje su u prodaji? Mladi kupuju definitivno. Iako jedan manji broj mladih ima mogućnosti da može sam realizirati nekretnine, najčešće normalno uz pomoć roditelja ili uz nekakvih nasljedstva koje su dobili i slično. Pogotovo za ovo ovdje područje u kojem se mi nalazimo, grad Split i Splitsko-dalmatinska županija, jer ovdje su definitivno cijene puno veće nego u ostatku Republike Hrvatske. Normalno, izuzimam Zagreb. U svakom slučaju, ovdje cijene nekretnina, cijene tih stambenih kvadrata su jako visoke. I kad mi usporedimo sa jednom prosječnom hrvatskom plaćom, definitivno su naši mladi u velikom problemu. Ali evo, kažem, uvijek se nađe neki način. Smatrate li da su te cijene opravdane i trebaju li se zadržati ili mislite da bi one trebale biti u padu? Osobno razumijem zašto su cijene ovoliko visoke. Nisu samo faktori tipa toga da smo mi recimo ograničeno područje, evo recimo konkretno grad Split, on se nema gdje širiti ako ćemo biti iskreni. Znači već se je spojio na jednu stranu sa općinom Podstrana, na drugu sa gradom Solinom. Znači grad Split kao grad Split se nema gdje širiti. A sva ova područja okolo i ona su u biti ograničena što se tiče toga mogućnosti izgradnje. E sada, to je jedan faktor koji jako utječe. Definitivno uvijek je veća potražnja od ponude, pogotovo od kvalitetne ponude. Mi imamo problem i sa kvalitetom ponuđenih nekretnina. Znači na tržištu jako malo ima kvalitetnih nekretnina. Takve nekretnine uvijek jako brzo nalaze kupce. To je prvi faktor. Drugi faktor je to što smo imali normalno zadnjih par godina nekakve faktore izvani koji su utjecali na enormni rast. Tako da je taj rast zadnjih par godina bio na državnom nivou čak sa dvoznamenkastim brojevima, a kamoli ne na ovome splitskom području, odnosno Splitsko-dalmatinske županije, gdje su nekakvi prosjeci bili na godišnjoj razini od 11 do 18% je bio rast
cijena. Znači, to su enormni rastovi. Nijedna banka vam ne može dati takve kamate koje vam na godišnjoj razini daje prinos u odnosu na vrijednost nekretnine kad ste kupili i u trenutku kada pričamo o eventualnoj prodaji ili koliko u tom trenutku ta nekretnina vrijedi. Znači, faktor je bio definitivno korona i faktor je bio definitivno rat u Ukrajini. E sada, još jedan dodatni faktor je, znači, posljedično sve što je vezano bilo uz poskupljenje radne snage, uz poskupljenjima i nedostatak materijala. Znači, to su vam faktori koji su enormno utjecali na rast stambenog kvadrata. Ali mislim da je tu najvažnije što mi nemamo uopće nikakvu stambenu politiku. Znači, možda nešto na papiru i postoji, ali definitivno se to ne provodi u stvarnosti. Jedan grad tipa grada Splita nema pravu stambenu politiku, pogotovo za mlade, perspektivne, jer ne može ovdje ljudi živjeti samo od turizma i za turizam. Znači, mi definitivno trebamo naše mlade ovdje koje školujemo, trebamo ih i zadržati. Mi imamo jako puno, recimo jako puno nam dolazi IT-evaca, to je jedna industrija koja definitivno iz godine u godinu raste. Mi imamo ovdje super te fakultete, nama dolaze strani studenti, mi bi to sve mogli na ovom području ovdje zadržavati sa jednom pametnom stambenom politikom. S obzirom da sad već pričamo ne samo o cijeni nekretnina, nego kako i zadržati mlade. Tu se provlači pitanje i iznajmljivanje stanova, iznajmljivanja jedinica. Jel osjećate vi kroz Agenciju za nekretnine da te cijene stagniraju ili su i dalje u rastu? Znači, prva stvar koja je definitivno, znači, ajmo ovako. Grad Split inače oduvijek, od kad smo otkrili ponovno turizam, prije jedno 12, 13, 15 godina, grad Split je definitivno već od tada imao problema sa najmovima, dugoročnim najmovima. Jer jednostavno ljudi vam, znate kako, preko zime iznajme studentima, preko ljeta ide turizam i to vam je bilo super stvar za popunjavanje budžeta dobrog dijela građana grada Splita. I normalno posljedično i ovih okolnih gradova što se tiče Podstrane, što se tiče Solina, Kaštela. Došlo je u principu do trenutka kada je to odjedanput otišlo gore, ratom u Ukrajini, jer je veliki broj ljudi iz Ukrajine stigao kod nas, koji su stvarno zbog svoje nevolje u kojoj su se našli, nisu pitali koliko nešto košta, nego su samo uzimali. I normalno, naši najmodavci su to vidjeli i koristili. Opet vam je to čisto tržišno, odnos ponude i potražnje. Znači, u tom trenutku je potražnja bila enormna, ponuda nije bila i nije to ništa neobično. To se u principu tržište regulira. Ali normalno, naši mladi koji rade za prosječne hrvatske plaće, teško sebi mogu priuštiti takve najmove. Njima su i oni najmovi od prije toga bili jako teški i pogotovo kad bi morali izlaziti 1.6., 15.6., 1.7. i tako dalje. A kamoli samim rastom cijena koji je buknio prije 2 godine. Naši mladi su počeli tražiti i izvan grada Splita, ali opet kažem, regulira samo tržište, odnos ponude i potražnje. Izvan grada Splita nema puno takve ponude. I tu kad se nešto pojavilo, počele su rasti cijene. I kako go okrenete, naši mladi su u problemu. Znači, ako nemaju, opet kažem, roditelje, nasljedstva, slično, ili plaće puno iznad hrvatskog prosjeka, imaju problem. Doduše, moram reći da ove jeseni, sad koja je počela, primjećujem da se je to počelo pomalo stabilizirati. Je li to zato što više nema tolikoga pritiska izvani za najmove, ili zato što jednostavno određen broj stambenih jedinica je već popunjen na dugoročno, počela sam ili zato što je možda bila i turistička sezona lošija nego što su očekivali naši građani s ovoga područja, primijetila sam da je ranije nego uobičajeno stambeni fond što se tiče najmodavaca počeo se popunjavati i da su već počeli biti sa nekim čak i nižim cijenama nego recimo 6-7 mjeseci ranije.
Znači, mislim da se počinje lagano tržište stabilizirati i da bi trebalo napokon našim mladima malo biti lakše što se tiče tih cijena najmova. Opet kažem, problem se neće riješiti bez pametne stambene politike, kako već rade u zapadnim zemljama, gdje definitivno za mlade rade baš posebne zgrade, posebna naselja po nekakvim popularnim cijenama koje oni sebi mogu priuštiti da mogu dalje napredovati i da mogu se normalno ostajati u tim gradovima. To je u biti trebao bi biti cilj i našeg grada, naše županije i definitivno cijele države. Sad kad ste već to spomenuli, grad Zagreb je uveo neke poreze i doprinose koje bi trebali olakšati najmoprimcima, kako i najmodavcima, da dođu do jeftinijih stambenih prostora. Smatrate li da je to politika koju treba provoditi i Split i hoće li imati efekta ukoliko bi nastupila? Znači, svaka politika koja ide u cilju da se olakša najmoprimcima stanovanje u ovakvim gradovima tipa grada Splita je definitivno za pozdraviti i treba je provoditi. Znači, treba je uvoditi i provoditi. A što se tiče dugoročnoga, mislim da je dugoročno jedino održivo imati pametnu stambenu politiku gradnje ne samo zgrada, nego cijelih naselja prilagođenih takvim obiteljima, osobama. To ja mislim da je jedini način za dovesti do nekakvog kvalitetnog rješenja problema koji mi trenutno imamo. I evo, zadnje pitanje za kraj. Zanima nas, s obzirom da ste već u Agenciji za nekretnine i najviše se susrećete i sa kupcima i sa prodavačima. Kakve nekretnine najviše se prodaju i kakve se najviše traže? Pričamo o prosječnim hrvatskim obiteljima. Prosječna hrvatska obitelj hoće kupiti nekakav, recimo, dvosobni stan, trosobni stan. Bilo bi super da taj stan ima nekakav vrt i definitivno da ima barem jedno parkirno mjesto. To su recimo nekakve prosječne želje prosječne hrvatske obitelji. E sada, u zadnje vrijeme se pojavio trend da počinju naši mladi kad razmišljaju o tome, jer opet kažem, ne pričam o ljudima koji kupuju stanove za investiciju. Ljudi koji kupuju stanove za investiciju definitivno kupuju stanove bliže centru grada, jer onda računaju na to da će ići na iznajmljivanje turističko i tako dalje, ali nekakva prosječna obitelj gleda da živi u jednom komunalno kvartu dobro opremljenome, gdje ima u blizini školu, gdje ima vrtić u blizini, gdje ima recimo nekakve male dućane koji mogu za brzo kupnju, da im mogu poslužiti, da imaju nekakve ljekarne u blizini, normalno svoje liječnike i slično. Znači, to je jedna prosječna hrvatska obitelj koja želi imati sve blizu sebe i normalno uz to su vezane autobusne stanice, da jednog dana kad djeca narastu da mogu sama ići na treninge, na satove jezika, da mogu poslije ići normalno u srednje škole, fakultete i slično. Znači, to je jedan prosječni stan. E sad, ti stanovi su vam između 50-70 kvadrata, 50-80 kvadrata. Na ovome tržištu ovdje najtraženiji su i normalno samim time ih najmanje ima. To je to. Nema velike filozofije. Hvala vam puno, gospođo Anita, na ovom ugodnom razgovoru i naravno želimo svim Hrvatima da što prije dođu do svoje stambene jedinice, ako ništa, bar do povoljnog stanovanja. Idemo sad malo i izvan Hrvatske do susjedstva. Beograd je domaćin 54. međunarodnog susreta djece Radost Europe. Ove godine pod sloganom Točno ispod zvijezde. Male zvijezde iz škole Josipa Haca iz Splita nalaze se tamo kao sudionici i tim povodom s voditeljem škole gitare iz Splita Domagoj Mićem razgovaraju naš kolega Uroš Timić. Poštovani gledalci, dobar dan. Mi se nalazimo u Dečijem kulturnom centru u Beogradu gde se održava 54. međunarodni susret dece pod sloganom Radost Evrope. A mi razgovaramo s gospodinom Domagojem Mićem, voditeljem škole gitare i on će nam reći kako su deca iz Splita sve ovo doživjela i da li su se lepo provela i kako će se još provoditi u Beogradu. Gospodine Domagoj, dobar dan i hvala vam što razgovarate sa nama na ovu temu. Dobar dan i vama. Prvo bih vam se htio zahvaliti što ste došli i podržati nas, a usput i podržati cijeli ovaj festival. Kakva su iskustva vaše, šta ste u vaše dece predstavila i da li je važno održati te lepe međunarodne odnose, pošto deca ostaju zapravo ovdje kod svojih vršnjaka
da borave, je li tako? Pa, evo, eto, stigli smo jučer, djeca su došla kod svojih domaćina i zaista su djeca sretna, stvaraju nova prijateljstva i tako. Što se tiče samog nastupa za sutrašnji gala koncert, imamo točku koju je autorica glazbe profesorica Nela Buja Strpković, a autorica koreografije je profesorica baleta Buga Bešker. Točka traje 3 minute gdje se i pjeva i repa i svira se hrvatski tradicionalni instrument ljerica, tako da je jedna ovako dosta zanimljiva točka. Hvala vam puno. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima, gledajte nas i sutra. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja. Vrijeme danas pretežno sunčano i iznad prosječno toplo, vjetar slab do umjeren jugozapadni, ujutro mjestimice umjerena bura. Najviša dnevna temperatura zraka iznosi od 26 do 29 stupnjeva. Tijekom dana izmjerene su najviše temperature zraka. Split 26, Kaštela 27, Makarska 27, Metković 25, Imotski 23, Omiš 27, Hvar 26, Supetar 27, Vis 24, Trogir 25, Sinj 28, Vrgorac 26, te Zagreb 28. Vrijeme sutra. Očekuje nas djelomice sunčano vrijeme uz prolazno više oblaka. U Dalmaciji će se zadržati jugozapadni i jugoistočni vjetar tek navečer u okretanju na sjeverozapadni. Najviša temperatura iznosit će od 16 do 20 stupnjeva, a najviša dnevna biti će od 24 do 27 stupnjeva. Prognoza za sljedeća 3 dana. Danas do kraja dana bit će sunčano vrijeme, a od sutra nas očekuje djelomice oblačno, no bez osjetnih temperaturnih razlika. Prognoza sljedećih 7 dana. Kao što smo i rekli, od sutra nas očekuje pretežno oblačno vrijeme koje će trajati sve do petka, no s vikendom nam ponovno dolazi sunce i proljepšanje vremena, koje će ipak pratiti blagi temperaturni pad. U posljednjem susretu prvog kola prvenstva Hrvatske košarkaši Splita savladali su Šibenku s uvjerljivim rezultatom od 90:56. Gosti iz Šibenika utakmicu na Gripama otvorili su dobro, te su nakon prve četvrtine vodili s 18:15. No nakon toga Splićani su preokrenuli rezultat te su dominirali do samog kraja susreta. Sljedeća utakmica žutih je već za 3 dana kada će na Gripama ugostiti košarkaški klub Igokeu iz Bosne i Hercegovine.